Naša današnja gošća je predsjednica ženske klape Luka, altistica Jagoda Lesica. Jagoda, dobro nam došli. Dobar dan, drago mi je da ste me pozvali evo na ovu novu mladu televiziju u našem kraju, prvu internetsku. Jako sam baš sretna i zadovoljna da ste nas odabrali kao jedno od prvih gostiju. Povod našeg razgovora je vaš slavljenički koncert. Nekoliko kadrova smo vidjeli kojim ste obilježili 35 godina postojanja i umjetničkog djelovanja ženske klape Luka. No, o samom koncertu ćemo nešto kasnije. Prije svega, čestitke. Hvala lijepa. 35 godina nije malo. Nije malo. Kad se samo izgovori brojka 35, ono, ne znam. To je, nije neki okrugli broj, ne mora značiti nikome ništa da je 50, da je 25, već se to vezuje za nekakve obljetnice. Ali kad pogledate da je 35 godina nečijeg dobrovoljnog, naglašavam dobrovoljnog, prije svega truda, rada, volje, ljubavi prema onome što radiš u tom umjetničkom smislu, onda je to jako puno. Onda je to puno. Klapu čine vrijedna imena, pa spomenimo ih se. Da, u ovome trenutku, odnosno zadnjih 7 godina, klapa nastupa u sastavu Sanja Žan, prvi sopran, u drugim sopranima su Tatjana Bon, Sandra Valenčić i Vedrana Veljačić-Linić. Prve alte čine Vesna Juretić i Mirjana Crnić-Novosel, i u altima drugima su Marinka Bogičević, Sandra Damijanić i ja sam kontra alt Jagoda Lesica. Umjetnički voditelj? Naš umjetnički voditelj je isto već 3 godine sa nama, to je Andrej Babić. Koliko dugo ste vi u klapi? Ja osobno 28 godina. I što za vas znači biti članica ženske klape Luka? Sve. To sam objašnjavala i u nekim drugim svojim intervjuima. Klapa vam je ko druga obitelj. Znači, prvo namiriš onu svoju pravu obitelj, djecu, ručak, obaveze, kućne. I kad sve to napraviš, onda s takvim zadovoljstvom odjuriš, zbrišeš van i ideš raditi ono što iz sveg srca voliš, pjevat. I kad se nađemo mi sve skupa, mi sad više ni ne trebamo komunicirati riječima, očima, mnogo toga sebi međusobno govorimo i tu smo jedna za drugu. Tako već godinama, stoljećima da ne kažem, povezala nas je svih ta zajednička ljubav, a održala nas je međusobno poštovanje svakako. Koliko često imate probe? 2 puta tjedno. Uh-huh. Da. I od svih naših članica se u stvari na neki način očekuje da srcem i dušom urone u to. Znači, nije dovoljno samo da dođeš ono staškicom na probu, nego moraš biti jednostavno disat to. Jer ako to ne radiš, na primjer, naši muški prijatelji, mi imamo stvarno puno klapskih prijatelja i u ženskom i u muškom svijetu, ali muškarci su drugačiji od žena. Sad se mora malo na to referirati. Oni stave svoje crvene pojaseve i gredu pjevat. Nema tu sad nekog, nekakvih, bog zna kakvih priprema ili nekakve velike odgovornosti za dolazak na probe. Pa često puta se posuđuju ili skaču iz klape u klapu, pa neću više pija sad u ovoj, sem pija tu ovu drugu klapu. To kod žena je gotovo rijetkost, to u stvari uopće ne postoji. Žene kad se jednom nađu tako sve skupa, one se drže skupa, vrlo marljivo rade i jako su odgovorne. Gdje se održavaju probe, kako vaše probe izgledaju? Malo nam dočarajte život ženske klape Luka. Da. Pa probe su, evo, od kad ja znam, a i prije toga, u zgradi od Luke, na Žabici. Tu smo mi postigli jedan dogovor, prvo sa Lukom, danas sa Lučkom upravom. Koristimo jedan njihov ogromni prostor koji se zove koordinacija, odmah u prizemlju. Čak i akustičan dovoljno. Tamo imamo jedan naš ormar sa ključem gdje imamo pohranjene orgulje, neke note i većina nas donosi note i tako.
I onda se lijepo posložimo, pa prvo malo raspravljamo šta ko kuda, kamo, šta je bilo, šta nije bilo. Ako imamo neke planove, razglabamo planove i onda kreće od zagrijavanja, to jest od vježbanja vokaliza, nadalje do rada i iz učenja novih dionica ili ponavljanja nekih ili tako. Kako ste kao klapa prebrodili onaj famozni lockdown? Nikako. Joj, bilo je grozno. Baš je bilo ružno. Mislim, mi smo sve skupa u grupi na Viberu i non stop smo bili u kontaktu. I naš maestro Andrej, on je ipak onako mladi, ima te moderne nove tehnologije, joj, streamanja i ne znam šta sve ne u malom prstu. A ima nas tu malo i u Zenitu već s godinama, koje nismo baš preveliki pobornici toga. Ja prije svega osobno. Samo zato što mislim da ako se mi snimamo svaka sama za sebe kući i to si onako kao slušamo, jel, povezane zajedno, to nije to. To može raditi jedan zbor koji ima dirigenta ili nešto i koji će onda tako izvučiti. Ali mi bolesno ovisimo jedna od drugoj u pjevanju. Ja ne mogu dobro pjevat ako neko kraj mene pjeva lošije ili loše ili ne podržava moju dionicu na način da pariramo zajedno van. Evo, ja bez moje Sandre koja pjeva alta prvog sa mnom, gdje nas dvije imamo gotovo identičnu boju glasa u određenim tonovima, i međutim kad se razdvajamo i kad ona mene mora pod navodnicima popuniti te naše dvije boje, bez obzira što su razdvojene, su toliko srodne da tko god drugi da pjeva na njenom mjestu, a bilo je i takvih situacija, to nije to. Tako da moramo štimati međusobno odlično, a to internetski i tako tim zoomiranjima i svim ostalim mogućim aplikacijama ne može se postići. Ne može zamijeniti onu probu uživo. Ne može live probu ništa zamijeniti, ništa. Njegujete glazbeni izričaj našega kraja, ali imali ste neke izlete, kako ste vi rekli. Da. Recite nam nešto o tome. Da. A izleti su uvijek izazov. Mislim, kao u svakom radu. Uvijek dođe negdje do nekakvog, ajmo ga nazvati, zasićenja. Znači, mi smo užasno, ono, bum, krenule u ono doba, govorim o prije 90-ih, odnosno od 90-ih, od kad sam ja u klapi, žestoko je bilo sa svim što je Matetić Ronjgov napisao, sa jako puno suradnje, sa Dušanom Prašiljem, voditelj tada je bio maestro Vinko Bađuk, koji je isto gajio jako, jako puno taj naš ovdje Melos i Istarsku ljestvicu, i puno smo napravile takvih pjesama. A onda je počela Dalmacija, stasajući sa pjevački i dolaskom 87. mislim Sanje Žan, našeg prvog sadašnjeg soprana. Klapa je u stvari dobila jako puno na vrijednosti, ali onda se već je bilo nešto izrađeno, već se je moglo početi nastupati negdje drugdje i već je počeo interes i za neki onaj tipično klapski izričaj, pa su se tu cure u to doba već povezale i sa klapom Trogir, i sa klapom Delmati, i sa klapom Nostalgija, i sa klapom Intrade, koja je naš vršnjak, iste godine smo osnovani. I tu oni su u stvari isto prenosili na nas tu ljubav prema i takvom izričaju, tipično klapskom izričaju, i veliku, veliku ulogu je odigrao maestro Stipišić. Ljubo Stipišić Delmata, on je bio naš mentor, evo, ako mogu tako reći. Puno smo radile s njim, pogotovo još i kad sam i ja došla. Čak jednu godinu nismo imali maestra i on je radio s nama cijelu godinu. Mnogi ne znaju, ali Klapa Luka je prva u Hrvatskoj otpjevala obradu neke pop pjesme. Da. I to još 90-ih. Da, to je bila 97.
pomogao nam je Olja Dešić, on je napravio aranžman na našu zamolbu i to pjesme Jugo od Giuliana. E, onda je potrajalo neko vrijeme da bi mi tamo negdje 98. ili 99. više se ne mogu točno sjetiti, mislim da je to tako nekako bilo, prionuli na snimanje tog našeg prvog video uratka sa tom pjesmom, a u međuvremenu se pjesma super etablirala, baš je bila prihvaćena, čuo je maestro Rajmir Kraljević, ondašnji maestro Klape Kambi, tada je bio jedan jedini Kambi, i on je bio sav oduševljen, i ko je to napisao, i kako ste to dobro izvele, i normalno povezali smo ga sa Oljom, međutim, sam maestro Kraljević je izuzetno plodan aranžer, on je i posvetio se puno radu sa klapskim pjesmama i aranžmanima klapskima, i tako da je njemu izraditi kompletan opus Džibonija, što je i napravio, bilo ništa. Evo. Jeste li tata možda dobili neku kritiku što ste se upustili u te pop vode? Ne, jer na početku je to svima bilo zanimljivo, ali kada je nakon nekoliko godina, tamo 2004. 2005. kada je u stvari krenula jedna poplava svega toga, onda su se i same klape, a da ne govorim polovicom 2000-ih, između 2005. 2010. Baš su postale jedne distinkcije, mm-hmm, na razlikovanja, znači, ma da, ali oni više nisu klapa, mm-hmm, nego su pop klapa, ili bilo je tu svakakvih ovih, pa i nas su do pred malo govorili, one više ne znaju pjevati pravu klapsku pjesmu, ali ja se nadam da smo ih i ovim koncertom opovrgnule. Jagoda, kao klapa ste osvojili mnogo nagrada. Spomenimo se barem nekih. Doista ih je jako puno. One najvažnije počele su 95. Počelo je sa Omišem. Iste godine smo dobili nagradu na Miku sa Radojkom. I onda je taj Omiš nastavio dvije godine za redom. Onda je bila jedna mala pauza jer naša Sanja je prestala pjevati, pa smo dobili novog soprana koja je poslije sa nama bila 10 godina, s kojim smo osvojile još 3 puta Omiš. Te nagrade su moćne nagrade. Te nagrade govore o našoj kvaliteti, o našoj interpretaciji, o tome da smo stvarno pomele dole cure, dalmatinke, pa i šire, mislim, iz Hrvatske. Iako smo mi tada bile u stvari prva ženska klapa iz ovog područja. I strašno smo bile ponosne, jer spominjali su nas kao nasljednice jako poznatih Zadranki. To je bila super poznata ženska klapa 80-ih godina, koje više nisu pjevale, barem kad sam ja došla, ja sam 92. došla, i jako, to strašno smo bile ponosne. Znači, 5 puta smo mi dobile taj zlatni omiški štit ili nagradu žirija, zlatnu, x puta, skoro svaki puta u stvari i nagradu voditelja, a publika 2 puta, tako da smo bile apsolutne pobjednice 2 put, ali 5 zlatnih tih štitova, što daje u stvari žiri. Postoji li neko mjesto gdje čuvate sve te nagrade? Da, kod naše kolegice Vesne, doma trenutno. Ali ja mislim da smo zaslužile jednu vitrinu, apsolutno, u zgradi od Luke. E, pa nakon toga su nam rekli, to je bila, mislim, negdje 2002. su nam rekli da bi ipak bilo vrijeme da se maknemo s natjecanja, da može neko drugi doći do izražaja, pa smo to i učinile, i od tad nastupamo isključivo revijalno na Omiškom festivalu, kad nas pozovu ili kada je, ne znam, Omiš u Zagrebu, ili kad su neke tematske večeri od nekog autora ili tako nešto.
Tu su se iznjedrile predivna prijateljstva, suradnje, veliko bogatstvo smo stekle među tim ljudima, od, kako bi već ranije spomenuo, maestra Stipišića, pa je tu bio isto pokojni akademik Jaša Fiamengo, s kojim smo isto jako puno radile, puno projekata. E onda smo bile jedne godine u Veroni, to je jedini izlet natjecateljski u inozemstvo. I onda smo rekli da se mi u stvari više nećemo tako natjecati, jer da je to i ovako i onako za zborove i nismo se našli u tom miljeu. Ali smo dobili sve jedno Otimo i Zlatni pehar prema tome. Znači da smo i tamo udarile svoj pečat. Nagrade koje su nas također tih godina veselile, to je za 10. obljetnicu upravo isto te 95. bila je nagrada grada Rijeke, isto za promicanje kulturne baštine, a ista takva nagrada, evo, dodijeljena nam je i pred 2-3 tjedna, u stvari još je bila u travnju dodijeljena, ali primili smo je sada pred 2-3 tjedna od naše županije, koja isto tako je i podržavala naš rad cijelo ovo vrijeme, ali sad nas je evo i nagradila, što nam je isto jedan prekrasan moment prepoznavanja našeg rada i truda u konačnici, jel, kvalitete. Zatim, za 2015. za to nam je bila 30. obljetnica, nismo radile koncerte tada, a dobile smo isto veliko priznanje, to je priznanje struke glazbene, status koja se inače dodjeljuje glazbenicima, ne pjevačima, nego ono kao više glazbenicima, ali dobro. Mi smo ju dobile za 30 godina rada i djelovanja i promicanja glazbene baštine. Nastupali ste dosta u inozemstvu. Čula sam da ste stigle i do Kine. Da. I da ste jednom prilikom morale učiti kinesku himnu, ako sam dobro shvatila. Je. Dajte nam, molim vas, spričajte tu anegdotu. Da, nastupi su u inozemstvo krenuli doista vrlo rano. Prije svega u ovoj našoj okolici, od Slovenije, gdje smo i poznate i jako popularne, pa ovaj dio talijanskog Friulija, skroz do Veneta, do Verone i tako. Lijepi su to bili nastupi i uvijek nešto novo dobiješ i nešto novo naučiš. Prokrstarile smo cijelu centralnu Europu, Iberiju, poluotok, znači kompletnu Španjolsku od vrha do dna, od Baskije do dole. Ali ta Kina je nešto što, evo, ne bi bilo moguće da nije bilo našeg veleposlanika u Kini, a to je naš Riječanin, njegova ekscelencija profesor Ante Simonić u to vrijeme, i to je bilo pred, evo, na iduće ljeto će biti točno 10 godina, znači to je bila 2011. 20. obljetnica priznanja Republike Hrvatske. Osim u tom protokolu obilježavanja za diplomatski kor, mi smo odradile još dva koncerta u Kini, jedan za njihov najpoznatiji, ali mogu reći svjetski najpoznatiji radio, to je radio koji ima broadcasting na valjda milijun jezika, China Radio International, i tamo smo live pjevale u sklopu njihovog tog tornja ogromnog koji je zrakoprazan po sredini, pa se je moglo čuti valjda do 35. kata nas iz prizemlja kako smo pjevale. I osim što je išlo u eter preko radio mreže i preko svih mogućih njihovih kanala, naravno svi kolege novinari su istrčali slušat van tko to tako pjeva, tamo pjeva. I tako to je bio jedan lijepi doživljaj, ali i još jedan koncert smo dali, ali ovo za diplomatski kor, ostali su pa skoro pa oduzeti iz predstavnici tog kineskog politbirova koji je došao u ime vlade Republike Kine na taj događaj, obilježi taj događaj, veleposlanik je dao svoj govor, a u stvari mi smo bile centralna neka točka s prezentacijom glazbene hrvatske kulturne baštine,
a iza nas je tekao na jednom fantastično ogromnom LCD-u, što samo Kinezi mogu, film o Hrvatskoj. I tu smo započeli priču sa kineskom himnom, koju smo izvježbali u Rijeci. Kako je teklo vježbanje kineske himne, molim vas, približite nam to. To je bilo fantastično. Jedna gospođa koja je opet preko veze, normalno smo došli do nje, ona je udata za jednog našeg pomorca i živi u Rijeci i govori hrvatski. I ona nam je približila tu himnu, znači morala nam je doslovce ono riječ po riječ, ali kada kreneš pjevat riječ po riječ, to više nije riječ po riječ, jer u pjevnom izgovaranju teksta moguće je da se dvije riječi praktički pa spoje da biš ih izgovorio kako treba, tako da smo, da nam je trebalo vremena da ona razumije što mi u stvari hoćemo od nje, ali bila je divna i jako nam je pomogla i mislim da smo njoj i sebi osvjetlali obraz. Svoj 35. rođendan ste trebali proslaviti još u svibnju, ali ste ga odgodile zbog sile prilika. U nedjelju ste održali slavljenički koncert, pa recite nam kako je prošlo. Evo, pa vidjeli smo na početku, prazna crkva. Nažalost, taj koncert u svibnju smo mi počele planirati da kako lani. Znači, ja krećem uvijek od Poncija Pilata. Mi smo bile i u Ministarstvu mora, prometa i veza kod našeg ministra Butkovića, koji nam je jako izašao u susret i dogovorile da nam stage bude Kraljica mora. Ne Jadrana, nego mora, školski brod pod ingerencijom ministarstva i plan nam je bio da ona bude koštana, vezana na terminalu, da je iza nas grad koji tek počinje paliti svoja svjetla pod večer oko 9 sati, mi na brodu, grad iza nas, more iza nas, luka naša i ljudi, slušatelji koji će poslušati sa samog terminala. Imali bi bili i goste i sve. Došao je 19.3. lockdown, sve je palo u vodu. E, onda smo to prolongirali nekako za 9. mjesec, pa u 9. je opet bila neka čudnovata situacija, pa hoćemo, pa nećemo, pa koliki broj, pa kako ćemo to oglasiti, pa kako ćemo slagati te stolice razmaknute i odustale. I sad na kraju nas je u stvari pogurala Hrvatska glazbena unija, odnosno počasna njihova predsjednica Jadranka Čubrić, koja je rekla, cure, morate obilježiti obljetnicu. I onda smo otišle u Asuntu, u crku uznesenja Blažene Djevice Marije, kod monsignora Francetića, koji je zašao u susret i rekao, može. I onda smo dogovorili live streaming i to je išlo direktno na YouTube kanal Hrvatske glazbene unije live streaming, ali smo čuli da je bilo određenih poteškoća sa samim streamingom, jer je veza jako pucala i padala, što po meni ima najviše veze sa našim brojkicama ispred G mreže u Hrvatskoj uopće. A u nadi da će jednog dana biti bolje, cijeli koncert je normalno, streaming je sniman i sada se može pogledati na istom tom linku stranice, poveznici Hrvatske glazbene unije, YouTube channel, tamo stoji naš koncert. Bilo je neobično. U stvari, vrlo, vrlo neobično, jer baš da nikad nismo pjevali u praznoj crkvi, ne. Tehnika, mi, ozvučenje, osvjetljenje, streamanje i par gostiju, evo, i to čudno. Što se našlo na repertoaru? Mi volimo pjevati. Pa repertoar je, evo, zbog same crkve i zbog našeg poštovanja prema tome kako crkva gleda na sve to skupa, mi smo zajednički odabrali jedan presjek našeg rada. Tako da smo imali i nekoliko, nismo željeli da to traje predugo, jer to je onda opet svojevrsni davež. Željeli smo da, pošto same pjesme nisu baš nešto bile dramatično vesele, odabrane, jel? Sve skupa smo napravili unutar nekakvih 45 minuta
I u tom presjeku su se našle nekoliko pjesama naših odavdje. Otvorili smo koncert sa Najdraža Rijeko, to je opet naš Andrej, naš maestro. Andrej Babić napisao za nas aranžman posebni, pa par dvije još, naravno i Vadihe Mora je bila. Onda smo krenuli malo put Dalmacije, Povišću Pritrujene, gdje smo otpjevali opet dvije, tri vrlo poznate pjesme, naravno Dalmatino, zatim Voje naša zemlja od našeg velikog i dragog prijatelja Mojmira Čačije, koji je izvrstan skladatelj. I Jakšinu pjesmu Kad mi bude leć, Dilice Otile i Krešimir Magdić, koji je napisao glazbu na to. To su tri predivne pjesme. A onda smo to se okrenuli prema našem stvaralačkom radu, jer mi smo tamo negdje 2008. U stvari, da, 2007. i 2008. napravile jedan predivan CD album koji se zove Dani, gdje smo napravile pjesama koje su aranžirane za nas, ali i pjesama s kojima, koje su naše autorske. U tom autorskom tandemu je kolegica koja pjeva s nama, Tatjana Bon, ona je vrlo, vrlo plodna pjesnikinja i jako puno i radi i piše i za druge glazbenike. A sve je napisao i aranžirao Duško Rapotec Ute. I to se pokazala kao jedna jako dobitna kombinacija. Iz te suradnje proizašla i pjesma s kojom smo 2006. osvojile nagradu za interpretaciju u Šibeniku, a to je pjesma Čuvaj miškoj, koju je fantastično iznijela naša bivša članica Dijana Felker, koju ovim putem pozdravljam i sada bedina kući dvije, mislim, blizančice plus još jednu curicu. Tako da Dijana, evo, nažalost, više nije s nama, ali ona je sada jedna divna mama. Nadamo se onda da za 40. rođendan ćete nastupati na Kraljici Mora, mi svi oko vas, može. I mi se to nadamo, ali moram reći da nam je svaka godina kao novi rođendan. Jer, evo, nikad se ne zna kako će sve ovo skupa završiti. Planovi su takvi da nastavljamo raditi, da sada radimo opet na nekim izazovima, poput jednog kojeg smo napravili i snimili za vrijeme korone, a to je Queen. Kompilacija 4 pjesme od Queena, opet Andrej Babić, i koje smo jednom samo izvele prošle godine u 9. 10. mjesecu na jednom humanitarnom koncertu u dvorani Zamet, ali vrijedi ju i snimiti i pripremiti i izbaciti na YouTube. A sada i još nove pjesme nam radi Andrej, to je trilogija Lloyd Webera. Hvala vam. Veselimo se svim vašim novim pjesmama. Gospođo Jagoda, hvala vam što ste bili. Hvala vama na pozivu. I sad nam najavite spot koji ćemo zajedno pogledati. Spot koji ćemo zajedno vidjeti je upravo ovaj o kojem sam malo prije pričala, to je Čuvaj miškoju. Sniman je 2017. A snimali i pripremili su Igor Modrić i Robert Kalčić. Pogledamo. Čuvaj miškoju, kuticu rodnu, čuvaj mi polje, maslinu plodnu, čuvaj ono, časi mi zel, čuvaj mi moga srca, na rivi kapnula suza na kamik sivi, koraki teški mulane su cime, naš koju ne ljubi ni ove zime. Srce se istislo, srme i pasa, del mene naš koju još stal kuš i lavandu sobu sam cela. Ja sam otela. Čuvaj miškoju, kuticu rodnu, čuvaj mi polje,
čuvaj.